Ivan je uvijek dobrodošao. On se, mi komuniciramo, čujemo se i daj Bože da jednoga dana kad prestane svoju karijeru kao nogometaš, kao igrač, da se uključi u stožer reprezentacije, ja bi to zaista volio. Ako ja budem još uvijek izbornik kad se on oprosti, odmah će biti dobit poziv za reprezentaciju da se uključi u stožer.